Poštovani gledatelji, dobar dan. Gledate još jednu televizijsku emisiju Večernjeg lista. S nama je danas u studiju potpredsjednik SDP-a, gospodin Siniša Hajdaš-Dončić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama, Petre, svim gledateljicama i gledateljima. Evo, gospodine Hajdaš-Dončić, imali ste jučer predsjedništvo stranke, dakle predsjedništvo SDP-a. Došao je konačno i taj prijedlog stranke Možemo o točkastoj koaliciji koju su vam nudili. Što ste na kraju konačno odlučili? Predsjedništvo je jednoglasno nakon rasprave dalo mandat predsjedniku stranke Grbinu da nastavi razgovore i s kolegama iz Možemo, a isto tako i da nastavi razgovore sa političkim strankama koje su s nama sudjelovale na ovom prosvjedu na Markovom trgu. Što znači da u sljedećih 10 dana će se ponovno ta priča vratiti na predsjedništvo i da ćemo donijeti konačnu odluku nakon što se uvaže, dakle ne samo faktori koji čine izborne liste, da budemo realni, racionalni, govorimo o izbornim mjestima, nego ćemo vidjeti da li nam je i politički program za sljedeće mandatno razdoblje Vlade Republike Hrvatske kompatibilan, pošto je SDP završio svoj izborni program, sad je u principu na onom final tuningu. Moramo i također sa potencijalnim partnerima, dakle, vidjeti oko programa ako činimo neku koaliciju, pa makar i u nekim točkastim koalicijama. I nakon toga u principu možemo ono krenuti, dakle, prema... Dobro, znači za 10 dana, ako dobro svačam, bi mogli imati, mogli bi, znači, imati nekakvu predizbornu kažem, koaliciju. Evo, kažem desetak dana okvirno, to znači plus minus... Imate ime, kako bi se mogli zvati? Nemamo ime. Nemate još ime? Nemamo ime. Da. Htio sam nešto reći, ali sam prešutio, dobro. Je li točno da se radi, dakle, o 4., 5., 7. i 9. izbornoj jedinici, kako se to je špekuliralo? Pa da ne špekulira se, dakle, nije to sad tajan podatak, dakle, to je javni podatak. Dakle, Možemo je predložilo koaliciju 4., 5., 7. i 9. izbornoj jedinici, dakle, u slavonskim jedinicama, jednoj dalmatinskoj i jednoj koja je ono širok dio Hrvatske, zapravo, to je 7. koje uključuje... Dobro, kako to da ako bi sinergije bilo u te 4 izborne jedinice, a ne bi bilo u ovih 6 u kojima ne idete zajedno, obzirom da je to njihova, dakle, teorija? Ja sam jasno komunicirao da sinergija postoji svim izbornim jedinicama. Ali isto tako Možemo imati neke druge svoje principe i ne možete vi nikog uvjeriti ako on kreće sa neke druge osnove. Znači, što je dobro čak i u potencijalnoj točke ste, naravno, ako do nje dođe, Dobro, gledaju li onda u Možemo usko možda na to, možda više sebe nego neki viši cilj, ukoliko zapravo smatrate da bi sinergije trebalo biti u svim izbornim jedinicama? Možemo ima infrastrukturu u Zagrebu i oko Zagreba, dakle okolo, osim u nekim ono enklavama, nema neku pretjeranu infrastrukturu. To je njihova procjena, dakle ja sam rekao ono što sam mislio Možemo u par navrata, dakle to je moja priča generalno što se tiče njih završava. Ovo je s jedne strane dobro, jer nama je cilj, dakle, pobijediti našeg, uopće ne upotrebljavam grube riječi, našeg političkog neprijatelja, govorim u političkom smislu, a to je HDZ. Ako i naše analize pokažu da ove 4 izborne jedinice, a pokazale su već zapravo postoji određena sinergija, samo ćemo to još malo nadopuniti, što znači da je to onda mandat 2 više nama, mandat 2 manje HDZ-u. Dakle, opet ovaj politički cilj ostvaren. Znači, kada se bavite nacionalnom politikom, znači morate uvažavati, dakle, ne samo mišljenje vašeg članstva, nego morate uvažavati i mišljenje javnosti ili birača. Dakle, birači su skloni nekoj većoj koaliciji, možda većem dijelu nego naši članovi, jer uvijek mi spadamo kao oni koji previše daju. Ali iz mog osobnog iskustva, a vodim županijsku organizaciju Krapinsko-zagorske županije 2009. Dakle, mi smo uvijek popuštali, uvijek smo pobjeđivali u prvom krugu. Dakle, na štetu samih članova SDP-a. Zašto? Zato jer meni važnije da pobijedimo i da pokažemo da postoji drugačiji način upravljanja nego da isključivo gledam vlastite partikularne stranačke interese. To SDP nikad nije radio i nikad neće raditi. Dobro, je li onda znači da Možemo ne želi pobijediti? Ne znam. Oni misle da sa svojim pristupom koji su oni jasno reći ću ono, prezentirali nama i javnosti, da oni igraju na kartu veće izlaznosti, na taj način se omogućava ljudima da, reći ću, glasaju za dva lijeva bloka. Vidjet ćemo kako će ljudi to procijeniti. Dakle, ono što je važno i što je ključno, da SDP je otvoren za koaliciju bio, da SDP nije igrao sa figom u džepu i da mi znamo koji je cilj i SDP-a, a to je da promijenimo sustav upravljanja u Hrvatskoj. Vrlo jednostavno. Dakle, uopće, znači, imate s jedne strane despota, a s druge strane imate Hrvatsku republiku.
Dakle, SDP za Hrvatsku republiku, a to je parlamentarizam. Dakle, ne može jedna osoba u Hrvatskoj odlučivati... Dobro, Plenković je despot. Pa ja ga zovem Luj 14. Dakle, on ima način vladanja koji proizlazi iz njegovog osobnog habitusa, a i proizlazi sa rečenicom da on zapravo ovdje predugo. Ili kako bi rekli mi Petra u šali, dva put je dva puta, tri put je previše. Da. Idemo još samo malo ostati na točkastoj koaliciji. Kako vodi takvu jednu kampanju u kojoj, dakle, vi imate svog kandidata za premijera, Možemo ima svog kandidata za premijera, dođete evo u četvrtu i petu izbornu jedinicu, dođu Peđa Grbin i Sandra Benčić, ko je kandidat za premijera? Peđa Grbin zato jer je i Možemo su vrlo jednostavno komunicirali da je kandidat za predsjednika, to jest premijera, osoba koja će imati veći broj mandata. Dakle, sami molim da idemo samo u četiri izborne jedinice u točkastu koaliciju. Jasno je da je SDP lider... Znači, u te četiri izborne jedinice Sandra Benčić nije kandidatkinja za premijera. Jasno je da je Peđa Grbin kandidat za premijera. Dakle, zašto? Zato je SDP... Dobro, ali shvaćate kako to zapravo stvara, šalje zbunjujuće poruke prema javnosti. Ja vas razumijem, ali o čemu se radi? Dakle, ovo je vrlo jasno. Dakle, ovo je borba ljevice i lijevog centra, dakle, protiv HDZ-a, gotovo. Onaj ko će imati veći broj mandata, to će imati SDP, će dati i kandidata za premijera. Dakle, hoćete imati problema u lokalnim organizacijama? Jeste to može procjenjivali evo, u ove četiri konkretne izborne jedinice? Mislim da ne. Zato jer ovdje u principu koristit će SDP-u i Možemo. Dakle, ovaj izlazak u četiri izborne jedinice. Kažem, ponavljam, što nam koristio bi namo svih 10 jedinica. Ali će nam koristiti ove četiri izborne jedinice. Da, ove četiri ste i sami, niste baš najjači. Da. I sa druge strane, gledajte, članovi predsjedništva su neki iz tih izbornih jedinica. Dakle, niko nije jučer na predsjedništvu rekao nešto ružno, da tako kažem, politički, nego smo zapravo jednoglasno donijeli odluku. Jesu svi bili na sjednici predsjedništva ili je netko da li su bili svi? Osim EU parlamentaraca, da. Osim EU parlamentaraca, da. Koji bi trebali ići u četvrtu i u petu izbornu jedinicu. O tom potom vidjet ćemo. Da li će uopće ići? Dobro, to ćemo vidjeti. Trzavice već imate u Splitu. To je ono što se moglo čuti zadnjih dana. Postoji... Splitska organizacija, dakle druga najjača organizacija, je protiv koalicije sa Ivicom Puljkom. Kakva je tu situacija? Gledajte, mi smo još daleko, da kažem, od dogovora i sa ovim prvim klasterom koji čini samo Možemo. Isto tako postoji drugi klaster političkih stakeholdera, znači gdje su stranke od centra do HSS-a, od Dalije Orešković, Anke Mrak-Taritaš, potencijalno Radničke fronte, potencijalno se razgovarali sa Fokusom i sa onima, dakle to je jedan drugi par, da tako kažem. Ako uspijemo dogovoriti s njima, ćemo izaći s njima u širokom bloku u cijeloj Hrvatskoj. Ako izlazimo sa svima u širokom bloku, onda ja vjerujem da će kolege i kolegice stranačke, dakle, prihvatiti tu odluku. I tu ću stati. Dakle, ne očekujete neke probleme sa splitskom organizacijom ukoliko se dogovorite s Puljkom, gledajte, da idete zajedno na izbore? Ako stvorimo široki front, ne očekujem nikakve probleme, jer većina svjesnih članica i članova SDP-a vrlo jasno znaju da je nama politički neprijatelj HDZ. I da su ovo nacionalni izbori... Znaju li to svi ostali u toj koaliciji, u potencijalnoj koaliciji, obzirom dakle, da mi zadnjih dana dakle, imamo informacije da Puljka ne želi ni Dalija Orešković, koju vi opet vidite u prvoj izbornoj jedinici. Zato kažem da smo ovlastili predsjednika stranke da s njima tijekom sljedećeg tjedna zapravo u toj fazi završne sjedne za stol i da vidimo da li postoji između njih koji sjede bilo kakve trzavice ili ovo. Dakle, SDP nema trzavica prema nikom od tih stranaka s kojima ćemo sjeti za stol. Dakle, ljudi će imati priliku da se jednostavno sami izjasne i da vidimo, dakle, u principu sa čime se može napraviti jedna pobjednička koalicija. Dobro. Što je sa socijaldemokratima? Predsjednik SDP-a Peđa Grbin je rekao da oni ne dolaze u obzir. Onda je jučer, mislim, potpredsjednik stranke Ranko Ostojić zapravo na neki način dao naslutiti da bi možda i mogli doći u obzir. Večernji list danas donosi jednu zanimljivu priču da su socijaldemokrati angažirali lobista da ih promovira u Kongresu Sjedinjenih Američkih Država. Iz dokumenata koje smo objavili vidljivo je dakle da su bili dosta žestoki ne samo prema SDP-u i predsjedniku države, nego pa de facto i prema cijeloj ljevici. Mijenja li to po vama što sad tu na stvari? Pa, socijaldemokrati s nama na izbore neće izaći, a ja nakon ovog njihovog angažmana predlažem da se kandidiraju za američki kongres. Mislim da je to najpametnije. Dobro, ili mislite da dakle, će... Dakle, stvari u Hrvatskoj se rješavaju u Hrvatskoj. To je pod broj 1. Dakle, SDP, boga meni ne trebaju mi strani lobisti i strani plaćenici koji će odgovarati kako će se Hrvatska razvijati. To je stvar Hrvatske. To nije stvar ni Europske unije, boga meni Amerikanaca.
Dobro, a još manje Rusa. Jel mislite da ih ta informacija koja je sad postala dakle, javna, da su imali, da su plaćali, angažirali lobista, jer mislim da je pro bono bio, da se nije platilo ništa. Diskreditirali ih to po vama za možda i ove neke druge predizborne savjeze? Ne znam, dakle mi sigurno s njima u koaliciju ne idemo, a ako će netko htjeti ići s njima za, u ovaj utrku za američki kongres, sretno njim bilo. Krešo Beljak je već s njima potpisao koalicijski sporazum. Vi kažete da razgovarate i sa HSS-om, dakle bio, s Krešom on, Beljakom. Oni su bili za stolom s nama, dakle u tom trenutku. Gledajte, vidjet ćemo što će donijeti budućnost. Da. Dobro, jel nastavljate dalje s ovim prosvjedima sa socijaldemokratima ili oni... Na prosvjede su pozvani svi. Prosvjedi nemaju veze sa predizbornim koalicijama iz jednog razloga. Dakle, prosvjedi i, ili ako će postati izborni skupovi, jer mi ne znamo kad će biti raspisani izbori, samo zna Luj 14. Onda ćemo mi u principu to koristiti kao dio predizborne kampanje. Znači, ovo vam služi za animaciju i za ono, kako se, zagrijavanje birača, jer većini Hrvatske dosta, kažem, dosta je ovakve politike HDZ-a, a sa druge strane tim prosvjedom se mogu priključiti bilo tko. Znači, ako i socijaldemokrati se priključi prosvjedima, ok, znači sebe će bildati nešto ako uopće dođe do pažnje. Kada očekujete izbore? Ja ne znam kada će biti izbori. Znači, zna samo jedna osoba u Hrvatskoj, a to je Luj 14. Dobro, može li ovako slaba i razjedinjena oporba srušiti Petrice, HDZ? Zašto slaba i razjedinjena? Gdje smo slaba i razjedinjena ako imamo sada već dva formata izlaska na izbore? Da, mislim, zašto uporno? Čak i lijevi analitičari guraju tezu slaba i razjedinjena oporba. Gdje smo slabi, gdje smo razjedinjeni? I razgovaramo, jesmo napravili prosvjede, kad smo slabi i razjedinjeni? Gdje su lijevi analitičari? Pa vi. Ja lijevi analitičar. Dobro, činjenica da nemate pratite, još ništa. Pa pratite SDP, pratite HDZ i onda kako da vas to su, nazovem? To su kruške i bojite jabuke. Se zbog Šibenika. To su kruške i jabuke. Ali činjenica je dakle da još uvijek nemate ništa konkretno. Što je ništa? Još pregovarate. Okay. Još niste ni vidjeli jel se programi mogu usuglasiti ili ne mogu. Pa će drugi krug pregovora. Pa pristajete znači na uvjete Možemo cijelo vrijeme. Kako pristajemo na uvjete Možemo? Mislite da sa druge strane plaši Andreja Plenkovića ili... Baš me briga za Andreja Plenkovića. Dakle, mi ne mislimo vladati kao Andrej Plenković sa rečenicom ja. Dakle, mi mislimo vladati sa širokom konsenzusom gdje su građani na prvo mjesto. A isto tako Hrvatska su svi. Dakle, i predstavnici koji imaju 2, 3, 4% u parlamentu i ljudi koji glasaju za desnicu. Dakle, oni svi čine hrvatsko društvo. Ja s njima nemam problema. Rekao bi Vladimir Šeks da su se okupile mračne sile da ruše HDZ. Jeste čuli ovaj njegov govor od prije neki dan? Mislim da je imalo... Kako gledate na tu retoriku? Na retoriku? Ovo je čovjek popio 7 litara vina prije toga. To je jedna moja retorika što mogu reći. Dobro, ide li opet HDZ zapravo prema tom nekakvom, recimo, desničarenju? To nikad nije ni prestao desničariti. Oni su imali sami problem zbog Europe. Jer jedan dio ono, HDZ-ovac je definitivno ono, desno orijentiran. Nešto njim ušao Domovinski pokret, ali ono, u suštini je, ono, imali ste takozvanu pod navodnicima povijestu antifašističku struju u HDZ-u, ali nažalost kanadska struja prevladala. Znači, ostaci kanadske struje još uvijek postoje u HDZ-u. Da. Dobro, jesu po vama ljudi zaboravili sad već na Ivana Turudića, ali mislite da još uvijek se mogu održavati tenzije na tom imenovanju, na tom kadrovskom rješenju? Pa mi smo rekli da ćemo, nakon što pobijedimo na izborima, prva odluka će biti da smijenimo Ivana Turudića ako će uopće biti imenovan do izbora. Može biti izbor i prije. Znači, to se ne radi, definitivno. Evo, to je vrlo jasan naš komentar bio. Da, dobro, to vam je pomoglo u konačnici. Vidimo da je rejting SDP-a nešto malo blago raste. Ali gledajte, zašto samo Turudić? Dakle, naravno da je najbolje za medije koji prate svugdje u svijetu, ne samo vi, radite određenu tenziju. No, međutim, mi cijelo vrijeme kontinuirano 2 godine izlazimo sa SDP-ovim politikama. Znači, stambena politika, regionalna politika, zdravstvena politika, politika plaća, politika mirovina. I cijelo vrijeme mi pričamo. I naravno da to je u jednom trenutku ako netko priča, ok, treba biti priuštivi stanovi, da to baš vama nije seksi. Vama je najviše seksi kad postoje neka tenzija. Recimo da ja šuknem nekog šakom u glavu, to je bilo super. Ali mi to ne radimo. Znači, mi pokušavamo ono kontinuirano razgovarati o našim politikama. Da, ali očito vam se slabo probija. Možda nije samo problem u medijima. Nisam rekao da je problem u medijima. Znači, problem je ono što je vijest. Što je vijest danas? Znači, predajem
koliko 20 godina na fakultetu, pratim točno ljude koji ulaze na prvu godinu fakulteta, što njih zanima. I postavim uvijek jedno pitanje, da li pratite kakve portale? Ne. Znači, pratite Snapchat, Instagram. Dakle, mijenjaju se generacije, mijenjaju se ljudi. I mijenja se u principu zainteresiranost za određene fundamentalne stvari. Znači, nas dvoje sad možemo pričati o nekim mojim idejama koje pokušavam gurnuti ekonomski program SDP-a. Recimo. Kad ćete izaći sa programom kompletno? Uskoro. Dakle, ja pokušavam, ne znam da li ću ući u program, staviti da u principu svaka osoba koja ima 25 godina od države dobiva 30.000 eura. E sad, možemo nas dvoje pričati o tome. Zašto da dobije 30.000 eura? E, vidite, vidite da ne možemo. Zašto? Dakle, to je čista lijeva politika. Dakle, Keynes Piketty. Pa za što bi trebali dobiti 30.000? Za bilo šta kao dodatak od države. Znači, kao demografsku mjeru. Kao demografsku mjeru. Da li će imati za stan, da li će imati za posao, nebitno. Vidite, kako sam zbunio odmah. Možemo pričati o tome? Pa evo pričajte, jeste slobodno. Pričam, evo, sad sam rekao. Mene baš zanima kako vidite tu mjeru. Tako, vrlo je, znači, nije izvorno, svima bi davali, znači, nije izvorno moja. Znači, nije izvorno moja. Dobro. Malo je prerađena. Dakle, to je lijeva mjera. Dakle, lijevih ekonomista. To će stajati u programu SDP. Ne znam da li će stajati. Evo, testira malo. Je li to dobro ili nije dobro? Uprite testirati s ljudima. Znači, još jedno zanimljivo će biti u programu SDP-a. Jeste čuli što sam ja rekao, Petra? Pa sad sam evo čula i pitam vas. Šta sam rekao? Da pokušavam tu mjeru staviti u program SDP-a. Dakle, postoji još koji neki ljudi koji pričaju. Koji se kao brusi i trebao bi uskoro biti objavljen, ali a, još se pokušava. A sad još idete s nekim probnim balonima. Nije probni balon, to nije problem. Znači, da će jedna natuknica, da ono što mi pišemo u predizbornom programu ćemo i ostvariti. Znači, znamo koliko mjera košta, ne, da li je dobro ili nije, ne. Pitam vas, što vi mislite o tome? Vidite, ovo su lijeve politike što ja pričam. Pa morala bi puno više znati o toj mjeri. E, vidite, jel vidite koliko, sad što vam kažem. Koliko ljudi, koliko novca da bi znala ja je li to realno, ja nije znam. Realno. 38 tisuća ljudi vam navršava svake godine do 40-25 godina. Dakle, nije moja izborna mjera, malo je prerađena. I koriste mlade za u principu za ono što hoće. Dobro, vidim da će biti zanimljivo pročitati program SDP-a. Evo, bravo, sam vas malo onda animirio. Sada sam ja pričao, ono, gradit ćemo ceste i mostove gradimo ovako onako europskim novcem. To se zna. Predsjednik države, smatrate li da vam pomaže u kampanji? Predsjednik države? Da. Kako nam pomaže on? Sa svojim priopćenjima, svako malo, dosta je napadao Turudića, Turudića smo na neki način vjetar u leđa. Turudića smo i mi napadali, smatramo da ta osoba nije i ne smije biti državni odvjetnik. Vrlo jednostavno. Jučer je u priopćenju predsjednik države poručio da neće biti novog dogovora oko šefa SOA-e, kojemu u svibnju tek istječe mandat. Bez detaljne analize o nepostupanju SOA-e prilikom imenovanja Ivana Turudića na dužnost glavnog državnog odvjetnika. Isto tako traži promjene unutarnje organizacije SOA-e i promjene pravnog okvira za postupanje agencije. Slažete se s tim? Vi ste predsjednik ujedno i saborskog odbora za unutarnju politiku polako, i nacionalnu sigurnost. Dakle, da, ali u principu dogovor oko imenovanja SOA-e, VSOA-e kao i zapovjednika glavnih oružanih snaga RH je zapravo dogovor predsjednika i premijera. Dakle, mi smo ovdje controlling, da tako kažemo. Da se zakoni trebaju mijenjati, Hrvatske trebaju se. Vjerojatno treba unapređivati cijelo vrijeme. Dobro, je li slučaj Turudić pokazao zapravo da je taj zakon možda ima rupa, da nije... Pa da, ali ga nećete sigurno ići sad mijenjati prije izbora. Dakle, ali da SDP sprema ozbiljnu reformu zakonodavstva, sprema. Dakle, koja uključuje kazneni zakon i zakone koje se tiču sigurnosno-obavještajnih sastavnica u Hrvatskoj tome. Ali to se ne radi mjesec dana prije izbora. Dakle, to se radi u prvoj godini mandata. Znači, mi ćemo se time ozbiljno pozabaviti. Znači, ali imat ćete svoje predloge vezano baš za ovo konkretno. Ali ne na način, dakle, da sad radimo halabuku i da u doba globalne krize, dakle, radimo sad nekakav atak ili udarac na sigurnosno-obavještajnu agenciju. Dakle, ona radi svoj posao sukladno zakonu. Oni su sigurnosne provjere radili ili ne radili ako njima neko naredio. Dakle, oni su izvršitelji. Ali ja ponavljam, dakle, od šume, prašume nije se vidjelo drvo. Dakle, drvo je Turudić. Drijevo, kako bi rekli bi na zagorskom. Dakle, on se ne smije imenovati, to ti ne treba sigurnosna provjera. To isto kao da ja sad nazovem SOA i kažem, tj. Pošaljem upit kao predsjednik odbora i kažem, čujte, draga SOA, dajte mi recite koji je danas dan. Predsjednik odbora danas je petak. E, ne treba mi SOA za to. Takav čovjek se ne predlaže za to. O tome se radi. Dobro, danas je prošao je saborski odbor za obranu novi načelnik glavnog stožera. Jel vi vjerujete da će, obzirom dakle, da je, očito idu izbori, ide kampanja i situacija će se samo zahuktavati, da ćemo imati novog šefa SOA-e?
ili istog starog ponovno. Kao što smo imali VSO koji se produžio mandat, ako se neće uspjeti konstituirati sabor, čovjeku će se produžiti na mjesec, dva mandata i doviđenja. Dobro, iščitavate li vi iz ovih priopćenja koja smo dobili, dakle, s Pantovčaka, da aktualni predsjednik SOA-e Danijel Markić ima potporu predsjednika države? Ne znam, to treba pitati predsjednika države. Je li iščitavate vi? Niš ne iščitavam. Obzirom dakle na te neke informacije koje su se pojavile da je to bio uvjet. Nikakav nije bio uvjet, oni su imenovali zapovjednika HV-a, a nisu imenovali SOA. SOA kad dođe do reda, doći će u svibnju. Da, to je. Do toga ima još malo nešto vremena, iako brzo će i to reći. Prvo što ste postavili pitanje, prvo ćemo vidjeti kad su izbori. Znači, ali uopće ne želim ljudi ono zamarati kad su ono izbori, koje datum. Izbori će biti. Dakle, ok, da se iskomunicira datum, to je bilo fer od Plenkovića, niš drugo. Vidjet ćemo. Slažem se, nadam se da ćemo dobiti brzo taj datum, svi ga iščekuju, pa ćemo onda, bit će onda još prilike za razgovor. Hvala puno što ste bili naši. Mislite da će biti u reju? Biće. Bože, hvala Petra vama. Vama, dragi gledatelji, hvala na pažnji.